kolega Kosor održao je presicu, rekao je da podnosi ostavku, no nije još potpisao. Ne znam zašto nije potpisao, ali potpisao je da ga ja mijenjam. No eto, vidjet ćemo što će pravnici na to reći, kako mogu mijenjati nekoga ko nije još uvijek potpisao ostavku, a gospodin Kosor će zapravo formalno ostati predsjednik, sigurno vas to zanima, sve do sjednice 19.5. Na kojoj ćemo zapravo primiti tu informaciju na znanje kao tijelo, kao predstavničko tijelo grada Zagreba, a potom i, ja se nadam se što prije, izabrati i novog predsjednika gradske skupštine.